Počelo je idilično. Od prve sekunde nove godine Hrvatska je ušla u šengenski prostor, a istodobno kunu je zamijenio euro. Koliko je to važan događaj ne samo za Hrvatsku, već i Europu, svjedoči dolazak predsjednice Europske komisije Ursule von der Leyen, koja je prvog dana 2023. stigla u posjet Hrvatskoj i s premijerom Andrejem Plenkovićem sastala se na Bregani da bi se i samo uvjerila kako građani Hrvatske, ali i ostali putnici, iz Slovenije u Hrvatsku i obrnuto mogu bez zaustavljanja onda su druženje nastavili u banskim dvorima pa je premijer svoju gošću pješice poveo do trga bana jelačića gdje su u samom centru zagreba u jednom od tamošnjih kafića popili kavu a onda se prolomio pljesak kada se premijer kavaletski mašio za novčanik pa platio ceh a pljeskalo se zato što je iz novčanika izvadio eure i platio rundu novom hrvatskom valutom sve su naravno snimale televizijske kamere i fotoaparati medijskih kuća kako bi ovjekovječili dan za povijest Jedino je ostalo nezabilježeno je li premijer Konobar dao i napojnicu i je li ona bila u kunama ili u Eurima. Samo nekoliko sati nakon što je premijer Eurima platio kavu svoje visokoj gošći iz Europe, počele su stizati vijesti kako cijene neopravdano lete u nebo. Prvo su stigle vijesti kako su dvije naftne kompanije na svojim benzinskim crpkama izračunali cijene kako to ne bi ni najloši učenici matematike u osnovnoj školi. Čoškasto su zaokružili cijene, naravno naviše, pa su građani shvatili što im se sprema. A kad su poput premijera poželjeli popiti kavu u kafiću i kad im je konobar donio račun u eurima, pa kad su preračunali koliko je to dobrih starih kuna, shvatili su da vlasnici kafića slabo poznaju matematiku, Građane je ista slika dočekala i u samoposlugama kada su dan kasnije 2. siječnja otvorile svoje vrata. Što god da su građani preračunavali iz eura u kune, ispalo je više od očekivanog. Gotovo da i nije bilo proizvoda koji bi preračunat u euro bio manji 7,5345 puta od onoga u kunama. Pa su građani ubrzo shvatili kako se naš novi novac već na samom početku nije pokazao dobrim. Učinilo im se da smo umjesto u eurozonu ušli u zonu sumraka. Naši političari koji su nas uvjeravali da uvođenje eura neće utjecati na povećanje cijena i da će sve biti kao i kad smo plaćali u kunama, samo preračunato u eure i cente, po običaju ostali su iznenađeni, zaprepašteni i zatečeni, poput zimskih službi kada u ili veljači padne snijeg. Odmah su počeli sastančiti kako bi donijeli mjere da se porast cijena zbog uvođenja eura zaustavi i zaprijetili trgovcima podignutim kaže prstom a trgovci političarima također uzvratili podizanjem prsta, ali onog većeg, do prsta. I dosjetili se, pa počeli objašnjavati kako cijene nisu povećali zbog izračuna u eurima, već radi većih marži i naravno zbog proizvođačkih cijena koje su također povećane. Onda su naši ministri opet zaprijetili mogućim kaznama, najavili kako bi mogli zamrznuti cijene istotinjak proizvoda, te uvesti veće poreze trgovcima a kao jednu od mjera najavili su i listu srama na koju će staviti imena trgovačkih lanaca koji love o mutnom oko preračunavanja u eure. No, džabe crne liste kada je građanima zbog podivljalih cijena i onako sve crno pred očima. Da jedna nesreća nikad ne dolazi sama i da nam euro nije donio samo veće cijene već i podosta krivotvorenih novčanica ali i kovanica, uvjerili smo se već prvih dana otkako je postao naš novac. Dogodilo se upravo ono na što je policija upozoravala da bi se prvih dana korištenja eura u trgovinama u opticaju mogli pojaviti falsifikati. I dogodilo se. Prvi slučaj zabilježen je u novoj kapeli, potom se priča ponovila u Slavonskom Brodu. Netko se na neki način dokopao novčanica eura koje se koriste prilikom snimanja filmova i TV serija, pa ih počeo upotrebljavati u stvarnom životu, uvalivši ih nedovoljno opreznim trgovcima. A onda je netko shvatio kako su turske kovanice lira vrlo nalik kovanicama od jednog eura, pa su i to počeli uvaljivati, ali i ubacivati u razno razne automate. I tako neki su se kupci ponašali kao u onoj poslovici, i mi konja za utrku imamo. Prevedeno na konkretan slučaj, to bi glasilo: vi nama više cijene, mi vama lažne eure. Sad kada zbog ulaska u šengenski prostor više neće biti onih dugih ljetnih čekanja na granici sa Slovenijom, ministar Prometa Oleg Butković najavio je još jednu dobru vijest. Više neće biti čekanja ni na naplatnim rampama hrvatskih autocesta. Vjerojatno su svima u sjećanju one duge kolone vozila kada turisti nakrupe na Jadran, pa tek što su prošli gužve na graničnom prijelazu, čeka ih krkljanac na autocesti. Ministar prometa najavljuje kako se kreću u nov način plaćanja cestarine, kako više neće postojati rampe, već poseban račun na koji će vozači stavljati novac. Pa svaki put kad prođu neku dionicu, bit će im skinuta određena svota cestarine. Ministar Butković pohvalio se i kako su Hrvatske autoceste prošle godine zaradile rekordan prihod od 3 milijarde eura, ali i dodao kako će novi sustav naplate koštati oko 500 milijuna kuna. A ovo zadnje ne zvuči baš dobro. Netko će morati platiti tih pola milijarde kuna, ili koliko to već eura jest, a postoji samo jedan način da se to riješi. Moramo li objašnjavati, sve će to platiti vozači skupljom cestarinom po onoj vrijeme novac. Kad ne čekate na naplatnim rampama, i to košta. Početak je godine, pa statističari počinju uspoređivati 2022. s onom prije nje kako bi nam sada kada je za nama dočarali kakva je zapravo bila. Po potražnji radnika izgleda bila je jako dobra i pojam nezaposlenosti polako počela izbacivati iz upotrebe. U 2022. kaže statistika, potražnja radnika bila je u odnosu na onu prije nje veća za čak 26%. To je ogroman skok i dobra vijest za one koji su ranije obijali vrata zavoda za zapošljavanje. Pritom kaže statistika, najviše su traženi prodavači, konobari, kuhari, skladištari i knjigovođe. Potražnja za zaposlenicima s visokom stručnom spremom međutim bila je veća za samo 2,4%, ali i to bi se moglo promijeniti, naročito za one koji su završili psihologiju. Možda se čak rodi i novo zanimanje koje bi se moglo zvati tješitelj. Oni bi stajali na izlaznim vratima trgovačkih lanaca i pružali psihološku pomoć kupcima da se lakše oporave od šoka izazvanog cijenama u eurima. Mada se naši saborski zastupnici zasluženo odmaraju i iz Hrvatskog sabora cure statistike. Tako smo saznali da u prošloj godini čak troje zastupnika, jedan iz HDZ-a, jedan nezavisni, jedan iz HDS-a, nisu za saborskim mikrofonom izustili ni jednu jedinu riječ. Kao zaliveni šutili su svih 122 dana koliko je Lani zasjedao sabor. Priličan je broj i onih koji su za govornicu izašli manje od deset puta. No s druge strane postoji rekorderi. Anka Mrak-Taritaš iz glasa oglasila se čak 632 puta. Na drugom mjestu popričljivosti u saboru bila je Dalija Orešković iz centra, a obraz jačeg spola osvjetlao je socijaldemokra Željko Pavić sa 516 javljanja. U saboru važi pravilo. Šutio li, govorio, plaćati je ista. Pa za one koji šute, u istinu važi poslovica, šutnje je zlato. S druge pak strane, oni koji su obarali rekorde u broju izlazaka za saborsku govornicu i za ono što su tom prigodom izgovorili možda više vrijedi ona da si šutio, ostao bi filozof.